Vraćamo se temi dana, snijegu koji je zatrpao dobar dio Hrvatske. Iako je sinoć izazvao kaos i zatvorio cestu na Sljemenu, mnogima je danas izmamio osmih na lice. Palo ga je pola metra, pa je dio građana odlučio dan provesti u dubokom snijegu. Maja Lipovšćak-Garbanović. U gradu zimski uvjeti, a do Sljemena prohodno. Sljemenska je cesta bila zatvorena do jutros, ali ne zbog snijega, već automobila koji su jučer ondje zapeli. Novi snijeg privukao je brojne. Imate svu opremu, kakvi su planovi danas? Pa skijat što više, mislim. A gdje ćete skijati? Evo tu dolje. To nije neka staza? Je stara staza, ali ima hrpa snijega pa se tako da, super dan. Zeleni i bijeli spust još nisu otvoreni, no količina snijega pravim znalcima sasvim je dovoljna. Skijaju i po crvenom, koji je zatvoren već 3 godine jer žičara ne radi. Ko se može popest, taj će se iznad spustiti. A tko ne zna, na Sljemenu je danas mogao i naučiti. Prvo korak po korak uzbrdo, a nakon toga spuštanje. Osim na skijama, spuštalo se i na bordovima. Idemo dolje iz Lojstiku do žičare. Kakva su očekivanja? Odlično, evo ima snijega, friško je palo, uvjeti su odlični. I dok je jednima išlo glatko, drugi su imali malih poteškoća. Najviše se ipak jurilo na sanjkama. Jel ima neka tajna kako se brže sanjkati? Pa ima jedna, da se nagnemo iza i sam se opustimo i onda nas vjetar nosi, to je snijeg. A to izgleda otprilike ovako. Slična tehnika primjenjuje se i kod drugčijih sanjki. Ovo se zove pičiguz, pa tamo stanemo, napravili smo stazu, sjednemo na pičiguz i tata nas samo pogurne i tu je ovako glatko, pa to ide jako brzo. Bilo je i onih koji nisu imali zimske rekvizite, no to ih nije spriječilo da se zabave. Snijeg, iako je sinoć izazvao kaos, danas je usrećio brojne. Prvo smo jutros čistili oko kuće i jučer na večer i sad uživamo u neočišćenom djevičanskom snijegu. Što kažeš na ovaj snijeg? Sviđa mi se. Mogu reći da je ovo moja prva zima u Zagrebu. Neki su mu ipak pronašli mane. Pa super, ali malo se grude, teško rade. Da, ne možeš baš grudu napraviti, ali je dobro ovako. S grudama koje se mrve imali su problema i ostali, no svejedno su ih bacali. O kvaliteti snijega ovisi i datum otvaranja skijališta za javnost. Sezona će početi čim se ispune svi uvjeti za sigurno korištenje staza. Najvjerojatnije krajem mjeseca, ako još bude snijega. Cestom, morem ili optikom. EU spaja Hrvatsku s Europom i Europu s Hrvatskom.